U Arena Sport centru u Mostaru održana je prva regionalna utakmica Samsung Galaxy Cup prvenstva. Tvrtka Samsung okupila je sve svoje poslovne partnere na području Bosne i Hercegovine. Tu su predstavnici raznih tvrtki koje distribuiraju Samsungove proizvode, pa tako i predstavnici telekom operatora. Natječemo se u sportskom duhu, pobjednici idu dalje na regionalno takmičenje. U kvalifikacijama sudjeluju i zemlje iz regije. 8 najboljih timova ulazi u finale regionalnog natjecanja koje će biti održano u Zagrebu. 3 najbolja tima osvojit će prestižnu Galaxy Cup medalju te put na Europsko Galaxy Cup 2016. prvenstvo koje je korak od svjetskog prvenstva u Rio de Janeiro. Arena Sport Centar širom je otvorila vrata svim natjecateljima, ali i gledateljima. Što se tiče usluga Arena Centar, imamo ovdje sve što nam treba, tako da cijeli dan možemo provesti ovdje bez ikakvih problema, tako da je sve okej. Samsung Galaxy Cup 2016. obuhvaća, kako kažu, sve najvažnije stvari u životu. Timski rad, prijateljstvo, Galaxy mobilne uređaje i nogomet.